nažalost očekivano, zato što nismo politički naivni. Nismo politički naivni zato što smo vidjeli, to je modus operandi, ta vlada funkcionira tako, evo već dva puna mandata, ne samo dva, nego i one prethodne. Dio tih milodara predizbornih spada u dio folklora, pa i negdje u nekim drugim zemljama. No međutim, kad se pretjera u tome, kad se napravi ovo što je sada, što sada ili godinama već radi HDZ, to je doista, kako bih rekao, podcjenjivanje građana. To je korumpiranje dijela biračkog tijela. To je korupcija, to je klijentelizam. Dakle, u najgorem obliku pokazivanje da vas je baš briga za bilo koga od tih koji će dobiti tu neku, ne više kunu, nego neki euro ili cent. Da vas je briga za njih. Da jedino što stoji i što je jedini motiv, to je da se dobije nekakav stranački poen više i da se osvoji neki glas više. To je, ja bih rekao, krajnje uvredljivo za građane ove zemlje. Može dva pitanja? Izvolite. Dakle, kako je poruku Ustavni sud još poslao premijera, njihov predstavnik nije bio na davanju prisege Ivana? Pa ja mislim istu onu koju sam poslao i ja kao potpredsjednik Hrvatskog sabora i kolegica Glasovac koja se nije pojavila na toj prisegi, potvrdili su da bi se ta institucija u velikoj mjeri bi dovela u pitanje svoj ugled i svoju poziciju pristajući da dođu na inauguraciju osobe na jednu od najvažnijih dužnosti funkcija koja je toliko kompromitirana i o čemu je čitava hrvatska javnost već odavno zauzela svoj stav. Ja bih ocijenio da je to dobra poruka i da je to, evo, čestitam ljudima koji su odoljeli da ne padnu u formalizam, nego da iskažu svoj jasni stav što misle o tom imenovanju. Sad ono jedan emocionalan trenutak, jer postoji neki trenutak koji će baš vama ostati posebno osjećan? Pa je, ima. Ima, ne znam, vrijeme to na neki način riječi i stavlja sve na svoje mjesto, ali najteži u emocionalnom smislu trenutak je bio izbacivanje mene iz SDP-a i stranke u koju sam uložio svu svoju energiju, mladost, znanje, eros i koju sam sa velikom ljubavlju, kako bih rekao, gradio i radio. I to je bio vrlo stresan i emotivno za mene težak trenutak. Ali na neki način moram reći i kao poticaj da sa ovim mojim puno mlađim kolegama zajednički krenemo iz početka ako treba. I ja mislim da nisu uspjeli samo oni koji nisu pokušali. Evo, ja mislim da će ovaj naš pokušaj, ja dijelom svoje osobne političke misije smatram vraćanje prostora za socijalnu demokraciju za koju vjerujem da je najviša politička ideja koja zapravo najmodernija, vrh civilizacije, drži na okupu u najrazvijenim društvima.